smo protiv ovakvog prijedloga zakona koji je u suprotnosti s nizom drugih zakona, sa europskom pravnom stečevinom, s direktivama Europske unije, i u tom smislu podržat ćemo i najavljeni prosvjed inicijative Javno je dobro, dakle, koji je planiran tu na Markovu trgu, ja mislim, drugog u 12 sati, a isto tako zajedno sa cijelom opozicijom smo i u pripremi određenih aktivnosti s kojima ćete biti upoznati uskoro. Slušali ste malo prije vjerojatno državnog tajnika što je govorio kako komentirate njegovu riječ, on tvrdi eksplicitno da neće biti naplate ulaza na hotelske i druge plaže, da će biti srušene sve ove tako već postoje, to se neće vjerojatno. A moram priznat da ste dobro odradili novinarski posao, dakle, i uhvatili dakle, ga u izjavi gdje on kaže što se nas tiče. Valjda bi to trebalo biti definirano u samom zakonu, a nismo to mogli čuti. Dakle, i tu je ova bojazan da će postojati mogućnost naplate, a to je ono čemu se mi protivimo, i kao što sam rekao, u danima koji su pred nama, kroz konferencije za medije, ali kroz neke druge aktivnosti ovdje u Saboru, dat ćemo detaljnu analizu samog zakona i upozoriti na ono što je sporno. Ali je li pozitivno ipak iskorak da se neće moći plaže ograđivati, hotelske plaže, i naplaćivati ulaz? Dakle, kad bi to bilo tako, onda bi to bio pozitivan pomak, ali mi nemamo iz ovoga što smo mogli iščitati garanciju da će uistinu to tako biti. Imamo samo ovakve najave i izjave, što se nas tiče, to se neće naplaćivati. To nije dovoljno, dakle, kada se zakonski nešto uređuje, to mora biti u potpunosti jasno i građani moraju imati neometan pristup plažama koji su i do sad koristili. Ko su vaše konkretna očekivanja, koje mjere vlada treba poduzeti kako bi osigurala kontrolu cijena na nekoj razini? Teško je, dakle, utjecati na tržište na takav način. Vlada je mogla u ovom pripremnom periodu možda pratiti, raditi određenu usporedbu cijena ove bijele liste o kojima sada govore, ili crne liste trgovaca. Međutim, ja mislim da je sada za to kasno. Ono što će zapravo dovesti do pada cijena u konačnici je to da nekakav pesimizam raste, što nije dobro. Svatko od vas ovdje, pa i ja, gleda sada gdje će potrošiti novac, gdje je jeftinije. To će natjerati u ostalom i ugostitelje i trgovce da u konačnici dođe do pada plaća, ali to nam je u jednu ruku i nagovještaj recesije, a to je ono što ne želimo. Mislim da je pogrešan potez napravljen sa uvođenjem eura u ovom trenutku, na to smo upozoravali, nažalost nitko nas nije slušao, ali ne samo mi, nego i stručnjaci koji su bili za uvođenje eura, poput, evo, na primjer, Maruške Vize, koja je rekla da ovo vrijeme kada imamo ovoliku inflaciju nije pogodno vrijeme za uvođenje eura. Pa dakle, može se uvesti ova bijela lista trgovaca, može vlada ići s crnim listama. Dakle, da se građanima jasno pokaže ko su ti koji nisu povisili cijene u ovom trenutku, gdje bi mogli kupovati, promovirati one koji su na takav način postupali, a sad samo kažnjavanje ove inspekcije, pitanje je koliko je to utemeljeno u zakonu, dakle, gdje dobivaju kazne zbog povišenja cijena, a ja mislim da će oni svi to moći opravdati sa povećanjem određenih troškova, tako da ne znam što će biti s tim kaznama.